Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. U današnjoj recenziji ćemo govoriti o zabavnoj kasino slot igri koja nosi ime Chili Heat. Jako je jednostavna i isplativa, a pritom nosi neke zanimljive bonus značajke. No krenimo iz početka. Simboli u ovoj igri povezani su s nekim stereotipima u Meksiku kao što su tequila, mariachi i naravno naslovni simbol čili papričice. Uz njih tu su još i dobro poznati simboli igračih karata za poker. Svaki od tih simbola ima neku svoju vrijednost, a u igri postoji Wild te Scatter simboli. Wild simbol služi kako bi zamijenio bilo koji drugi simbol i tako igraču povećao šanse za dobitkom, dok Scatter simbol može pomoći u osiguravanju bonus vrtnji. Scatter simbol može se pojaviti samo na drugoj, trećoj i četvrtoj roli. Ako ih igrač otvori u sve tri u jednoj vrtnji, dobit će 8 besplatnih vrtnji. Njih smo uspjeli dobiti kako bismo vam ih predstavili, a evo kako je to izgledalo. Kao što možete primijetiti, u besplatnim vrtnjama postoje samo ovi vrijedniji simboli, što znači da one mogu biti puno isplativije. U igri postoji simbol novca. Simbol novca se može pojaviti na svim pozicijama, a u svakoj vrtnji će dobiti nasumičnu vrijednost. Uz 6 ili više simbola novca igrač će dobiti značajku ponovne vrtnje, gdje će simboli novca ostati na svojim pozicijama, a taj će se proces ponavljati sve dok igrač u iduće 3 vrtnje otvara simbole novca. Ako popuni sva mjesta simbolima, dobit će takozvani Grande Jackpot, a u suprotnom će se svi iznosi tih simbola zbrojiti i igrač će ih ostvariti kao dobitak. RTP ove igre iznosi 96,50%, što nam daje do znanja da je igra jako isplativa i zato bismo je preporučili svima. Za kraj ove kratke recenzije pozvao bih vas da se besplatno pretplatite na ovaj kanal jer redovno donosimo nove sadržaje vezane uz kasino i kladionicu. Do idućeg videa želim vam puno sreće i podsjećam vas da igrate odgovorno.